Mraku sjedit sa čovjekom s dva pištolja, užas, pognuto je hodao po sobi i navirivao se na prozor koliko je mogao vidjeti i rekao je Murija je svugdje. Bili su tu naravno i snajperisti naši, jer smo se mi bojali da on nešto nažao ne napravi toj obitelji koju je zarobio. Za šaku je bio udaljen pištolj od mene, jer sam ga ja ravno gledala u pištolj. Minute su meni bile vječnost. Višestruki ubojica, ubojica povratnik, nemilosrdan, okrutan. Vrlo, vrlo zatajan i povučen je bio u sebe. Jako rijetko smo mogli kad dopreti do njega da čujemo njegovo mišljenje, njegove stavove. Serijski ubojice, počinitelji nekih od najgorih zločina, čije mozaike pokušavaju složiti najbolji policijski istražitelji, katkad i godinama bezuspješno traže odgovor što je bio kidač tim često nadprosječno inteligentnim ljudima da ubijaju. Ja sam Domagoj Mikić i večeras sa mnom pratite tragove koji nas vode do najmlađeg hrvatskog serijskog ubojice. Vrhunski sportaš, osvajao medalje, a kao jednom od najperspektivnijih mladih Hrvata u bivšoj Jugoslaviji smiješila mu se sjajna sportska karijera. No umjesto stranica sportskih uspjeha, o njemu su pisane one o krvavim zločinima. Ovo je priča o čovjeku od čijeg skorog izlaska na slobodu strepe svi. Žrtve, svjedoci, njegovi sugrađani. Ostanite s nama i slijedite tragove koji su policiju odveli na vrata jednom od najokrutnijih ubojica u hrvatskoj povijesti. Ako kad zatvorim oči, onda vidim onako jedno nježno lišće, malo guljasto, a ističu se okice onako vesele, radoznale. Sjetim se Elizabete Dostar. O Elizabeti govoriti znači istaknuti njenu posebnost, a to je radoznalost. Ona je uvijek htjela više. Dobro je pisala. O ljubavi. Voljela je dramu, drame čitati. Smijela se, taj smijeh, znate, te oči, znate, oči vam ostaju, najviše oči. I kad se obrisi lica gube, kad zaboravljate, ali oči ostaju. Jer u očima je sve. Te večeri kretao sam se sa svojim kolegom na posao u noćnu smjenu, gdje smo trebali raditi od 20 sati. Šef smjene iz operativnog dežurstva policijske postaje Petrinja nazvao me na mobitel i obavijestio da se požurim u pravcu Petrinje s obzirom da se dogodilo ubojstvo pred drugom osnovnom školom. Informacija prvotna bila da je ubijena, znači, jedna maloljetna osoba. Svjedoci sami koji su prvi tamo zatečeni i zadržani su strane policije, sa njima su se već obavljali obavijesni razgovori. Očevidaca samog ubojstva nije bilo. Mrtvo tijelo je ležalo na leđima, bile su uočljive, vidljive strijelne rane iz vatrenog oružja u predjelu glave i vrata.
svakakve su bile varijante nagađanja ko bi to mogao biti. Naprosto nije bilo nekog motiva zbog kojeg bi ona bila žrtva. Sve su to stvari koje su cijelom tom ubojstvu dodavale jednu dozu mističnosti. Ma, užasno, šok. To je bio muk. Nam da smo samo odšutili. Ja ni djeca niko ništa nije govorio. Muk. Sjećam se tog dana, da, bilo je dosta onako traumatično, policija na svakom koraku, nije se znalo točno tko je šta je napravio, tako da bilo dosta gadno. Ja sam taj dan bila na poslu cijelu noć, kolegica jedna koja je sama sa nama radila u kancelariji i javila da je neko ubijen u Petrinji. Eto, čovjek živi nekim normalnim životom i onda mu se život preokrenu u jednoj sekundi u biti. Sisački istražitelji pomno su pretraživali svaki pedalj mjesta zločina. Tražili su bilo kakav trak koji bi ih doveo do ubojice. Ubojice koji je hladnokrvno mučki u leđa 16-godišnjakinje, inače nesklone sukobima i omiljene u društvu, ispalio 4 hica. Sama obrada je bila usmjerena u dva pravca. Jedan pravac je bio da je kazano djelo počinio dečko od okolja. Bilo je tu nekakvih indicija da između njih nije baš sve najbolje štimalo, da su se neposredno, odnosno taj dan, da su se malo telefonski posvađali. Išli smo od početka iz razloga što je on kao dečko od 12 godina imao jedan tragičan događaj. On je, igrajući se sa lovačkom puškom, ubio svoga prijatelja. Kad smo došli u policijsku postaju, vidio sam da na šild kapi koju on imao na sebi jedan specifičan trak koji je nalikovao na krv, crvene boje u vidu špricotine i isto tako je bilo nešto tragova krvi na njegovoj jakni. Gdje ste bili večeras između 8 i 8:30? Bio je malo kontradiktoran. Vidjelo se da je, vidno je potrešen. Međutim, tim nekim svojim nespretnim izjavama je samo produbljivao sumnju. Čak je davao u pojedinim trenucima i nesuvisle odgovore. Recimo, ne znam, ja sam to možda i počinio, ali se ne sjećam. Jeste li sigurni da ne znate? Kroz sve te sate je on više puta mijenjao raspoloženje. I od jedne faze gdje je bio totalno miran, pa onda počne plakat, pa onda počne sa vama sasvim normalno komunicirati, do toga da se ustaje, želi, ne znam, vode. Ajde, smirite se. Sjedite. Iako je policija znala da je u oba slučaja pucano iz kalašnjikova, oružje izvršenja nisu pronašli. Upravo zato nisu mogli tvrditi da se radi o istom počinitelju, pa su ih indicije i dalje vodile prema samo jednom osumnjičeniku, dečku ubijene Elizabete. No čvrstih dokaza protiv njega nisu imali. Vrijeme određeno zakonom za zadržavanje u pritvoru prebrzo je prolazilo. Ponuđena mu je izrada parafinske rukavice. Tragovi baruta na prstima mogli su biti dokaz koji je upravo policija trebala. On je pristao na izradu parafinske rukavice. Ona je bila na vještačenju pozitivna. Međutim, raspored barutnih čestica na samoj rukavici je bio nespecifičan. Recite, jeste li bili na mjestu događaja?
nismo imali nikakvog više zakonskog uporišta da ga dalje držimo. Vještačenja još nisu bila završena. Premda nismo otklonili sumnju u njega, morali smo ga pustiti. Ljudi su se bojali. Počeli su se zatvarati u kuće, ne izlaziti u večernjim satima na javna mjesta. Tako da je sama atmosfera u Petrinji bila kaotična. To je možda na tragu onih nekakvih slučajeva koje gledamo iz nekih američkih filmova, serija, koje zapravo ni mi nismo mogli dokučiti, nego su kolege tamo na terenu i mi pokušavali doći do nekakvih saznanja ko bi mogao biti počinitelj. Otprilike mjesec dana nakon prvog ubojstva policija u Sisku je zaprimila dojavu da je na parkiralištu u naselju Željezara, sisačkom naselju Željezara, pronađeno mrtvo tijelo muškarca srednje do starije životne dobi. Motiv smo tražili od samoga početka. Radi se o jednom umirovljeniku koji živi samozatajnim životom, povučen totalno. Likvidacija umirovljenika bila je identična načinu na koji je ubijena i maloljetna djevojčica iz Petrinje. Ubojica je ponovno hladnokrvno u žrtvu ispalio 4 hica. Krim tehničari odmah su izuzeli čahure pronađene na mjestu događaja i poslali ih u Centar za krim vještačenja Ivan Vučetić u Zagrebu. Vještačenjem je utvrđeno da je i jedno i drugo ubojstvo počinjeno iz istog oružja i nakon toga smo mogli sa sigurnošću reći da se radi o serijskom ubojstvu. Nema stana, kuće gdje nismo bili doslovce, prekrenuli sve jedan krov, šahtu, pretovarili smo čak drva sa vatrogascima, ispumpavali šahte. Radilo se cijeli dan, radilo se od jutra pa po potrebi do kasne noć. Ljudi nisu htjeli da budu viđeni sa policijom, da vide da neko kontaktira sa njima, onda smo takve razgovore zakazivali u kasnim večernjim satima. Recite, jeste li primijetili nešto čudno možda? Komentari među samim ljudima su bili takve naravi da su mišljenja bila podijeljena. Najviše njih je upiralo prstom upravo na dečka od pokojne Beti. Hajde mu ponoviti priču o djevojci. On je u prvi trenutak rekao da nije prilazio Beti, da je nije dirao. Ne sjećam se točno je li jesam ili nisam. Evo. Kasnije je promijenio taj iskaz da ipak jeste dirao. Pa na neku ruku je i sam pomogao time da je sumnja odmah pala na njega, da je možda on to napravio.
mislim da je policija u Sisku bila pod jednim vrlo jakim pritiskom da se taj slučaj riješi, ali mislim kad gledate profil žrtvi, bespomoćna djevojka, bespomoćni umirovljenik kojima se puca s leđa, zapravo vidite da to je jedan prilično kukavički način obračuna sa žrtvom. Daljnjim kriminalističkim istraživanjima i kroz razgovor sa dečkom od pokojne Beti zaključili smo u biti da taj trag špricutine krvi i brisutine koje su bile na jakni njegovoj su nastale na način da on kada je prvi došao na mjesto događaja kod Elizabete, on je jednostavno naglo povukao Elizabetu na sebe, zagrlio ju i nekoliko puta je snažno rukama protresao i pokušavao, ajmo reći, probuditi. Istražitelji su davali sve od sebe kako bi pronašli ubojicu. Više od 150 obavijesnih razgovora, analiza kaznenih djela posljednjih 10 godina. Tražio se profil ubojice koji bi odgovarao krvniku maloljetne Beti i umirovljenika Petra. Nakon svega nisu bili bliže odgovoru tko je ubojica. Nizali su se dani bez odgovora sve do pljačke jedne banke u Sisku. Potpuno neočekivano klupko zločina se počelo odmotavati. Povratkom s terena smo saznali da su kolege koje su radile imovinski kriminalitet zvali Srđana na obavijesni razgovor vezano za razbojništvo u Sisačku banku. Oni su u nedostatku drugih saznanja, indicija, na kraju bili prisiljeni ga pustiti. Analizirajući njegovu povijest, obzirom da on kao maloljetnik počinio kazneno djelo u školi na području Željezara, sa jednim velikom sumnjom smo pristupili prikupljanju dodatnih informacija i išli smo na pripremanje kriminalističke obrade nad Srđom Mlađom. Volio se igrati normalno koji su druga djeca. Nije, kažem, nije bio zahtjevan, ovak bio je živahan, volio se igrati normalno. Svi smo oko njega ono plesali, maltene, držali ga ko kap vode na dlanu. Pazili, mazili. Jedino muško dijete u obitelji. Bio je jedan normalan dječak, normalan kolega. Zajedno smo tu trenirali, sparirali jedan drugome. Ne mogu reći da sam imao ikakvih problema s njim. Mi smo započeli ona policijsku operativnu provjeru. To je dakle diskretna provjera. Prikupljali smo informacije oko njega, oko njegovog kretanja. Bio je jako zatajan. Vrlo, vrlo, vrlo zatajan i povučen je bio u sebe. Jako rijetko smo mogli kad doprati do njega da čujemo njegovo mišljenje, njegove stavove. Jako poslušno je izvršavao sve naše naredbe. Između ostalog smo saznali da je u videoteci na području Željezare osuđivao često jedan film famoznog naslova Rođeni ubojica. Posudili smo mi taj film u videoteci i odnesli smo u kancelariju i prva scena je bila doslovce djevojka sjedi, prilazi muškarac i puca iz neposredne blizine puškom u glavu. Sumnja u Srđana Mlađana bila je sve jasnija sa sve više tragova. Iskazi njegovih prijatelja, rodbine, ljudi s kojima se svakodnevno družio. Krvavi film koji je stalno gledao. Istražitelji su vrlo brzo zaključili kako bi upravo on mogao odgovarati profilu nemilosrdnog ubojice. Odlučili su ga privesti i ispitati o dva monstruozna ubojstva. Ustanemo, policija okolo kuću, specijalci, ja više ne znam ko nije bio, sve. Upada vam kordon policije u kuću, vi nemate pojma o čemu se radi. Pretres kuće. I meni se noge oduzele. U jednom trenutku je otac Srđanov priznao da je on za vrijeme Oluje, za vrijeme Domovinskog rata, nabavio automatsku pušku.
marke Crvena zastava, kalibar 7.62 i koja je negdje oko između Božića i Nove godine, 97. godine, je nestala. On nam je sam rekao da je pitao Srđana gdje je ta puška, da li on zna gdje je puška, i Srđan mu je odgovorio da je pušku on bacio u rijeku. Gdje je puška? Tijekom obrade nije odavao nikakve znakove nekog uzrojavanja da bi pokazao bilo kakve sumnje da bi mogao biti počinitelj kaznenog djela. Možete li mi reći gdje ste bili 3. siječnja? A čujte, što ja znam, mislim, on se normalno ponašao, otkud ja znam, mislim... To kad se desilo, taj dan, on je došao navečer kući, popio čašu mlijeka i još leć. Znači, ja sam ne razumijem da može neko to napraviti, popio čašu mlijeka i odspavati. I drugi dan, normalno u školu, kao da ništa nije bilo. Sad ubiti čovjeka, mislim, to je prestrašno. Pa sad doći kući, popiti mlijeko ili svjesan postupka koji si napravio, ili misliš da je to film? Prva verzija bila da je puška sakrivena u podrumu jedne stambene zgrade u Željezari, smatrajući da mi nećemo vjerovatno ići tamo. Ali kad smo krenuli tamo na pol puta, nam je rekao da nije puška tamo i da se ne nalazi u tom podrumu. Spalio sam nekoliko hitaca i bacio je u kupu. Zajedno sa nama po toj travi i sam Srđan Mlađan je čeprkao i tražio, u principu nam pomagao da mi nađemo čahure. Našli smo svih 10 čahura ispaljenih probno. Međutim, nismo našli niti jednu njegovu i na taj način smo ovim novim činjenicama pobili tu njegovu izjavu da je na tom mjestu i on uopće pucao iz automatske puške. On je apsolutno bio emotivno indiferentan prema tom našem ispitivanju, emotivno hladan, smiren, bio je malo, ili je glumio malo uvrijeđenost, jel, zbog toga što ga mi uopće ispitujemo na te okolnosti. Otac priznaje da se iz te iste puške pucalo na području Petrinje, na terasi kod djeda i bake. I odlazi se na mjesto događaja, te se na istoj terasi pronalazi 7-8 čahura kalibra 7.62 automatske puške. U tom trenutku je on malo razmislio, zastao, razmislio. U popodnevnim satima dobivamo informaciju da se čahure podudaraju sa čahurama pronađenim na mjesto događaja kod ubojstva Elizabete i kod ubojstva umirovljenika. Mi smo bili onda mrtvi ljudi u biti. Razumite, ono, na policajac kad se dogodilo s njima, sam rekla mužu, ajmo se ubit. Ja sam tako rekla, ajmo se ubit. Kao, tolika je bol u nama bila da jednostavno više nismo, ono, nisam vidjela svrhu života, da živim, da hodam po toj crnoj zemlji, mislim, jednostavno svijet mi se totalno srušio. Srđan je, po njegovom iskazu, negdje u večernjim satima, on sam kaže da nije bio svjestan kud je hodao, nije imao nikakvu konkretnu namjeru, došao je, dakle, do i druge osnovne škole, i tamo je na ulazu u drugu osnovnu školu vidio jednu djevojku koja je sjedila na stepenicama. On joj je prišao, u sekundi je složio tu namjeru da je ubije. Pitao je koliko je sati. 8:10. Jereš tu su to? Nije mu ništa govorila na to pitanje, samo je napravila nekakvu čudnu grimasu. On se potom ustao, prišao sa stražne strane za leđa Beti, izvadio je pušku iz torbe koju je nosio sa sobom i onda
iz nepoznatih razloga je ispalio tri hica u Beti. Bio sam jako ljut, počeo od sebe, od institucija kojima sam ja govorio da trebaju voditi o takvoj djeci brigu, pogotovo o njemu. Molim vas, pratite ga, vodite računa o njemu. Pa čak sam predlagao instituciju da ga se smjesti gdje bi bio 24 sata pod kontrolom. Naravno da mi neće biti svejedno da kad iziđe i da ću ipak malo morati više voditi računa o djeci. Sad ja se nadam da se neće vratiti u Petrinju. Tijekom priznanja vezano za umirovljenika, isto tako čuo je glas, uzeo je oružje, znači otišao u Petrinju, došao na područje željezare. Na prostoru garaža koje se nalaze neposredno u blizini stambenih zgrada koje su dosta na osam i nisu osvjetljene, čekao je ko će naići. Prije počinjenja kaznenih djela je dolazio do ove grobnice, pomjerao poklopac, izvadio automatsku pušku, uzeo jaknu, maskirao se, pospremio pušku u sportsku torbu i odlazio kako bi počinio djelo. Nakon počinjenja djela na isti način se vraćao te pospremao automatsku pušku i dio odjevnih predmeta i ostavljao u ovoj grobnici. Sanjam njega kako ide blizu kuće, ja ga znam da uđe u kuću, on ne može, ni ne zna. To najviše sanjam. Za ubojstvo maloljetne Elizabete i umirovljenika Petra, Srđan Mlađan osuđen je na jedinstvenu kaznu zatvora od 10 godina. Za mjesto izdržavanja kazne određena je kaznionica u Požegi, no priča o zločinima Srđana Mlađana još nije bila gotova. Išao sam položit ček u poslovnicu banke u Zvonimirovoj ulici. Odmah sam primijetio da je iza službenice maskirana osoba, ima takozvanu fantomku na glavi. Zaprimljeno nekoliko dojava, između kojih i dojava da je u Zvonimirovoj izvršeno kazneno djelo razbojništva uz prijetnju oružja od strane jedne osobe i da je tom prilikom počinitelj prijetio oružjem i otuđio određenu količinu novčanih sredstava. Policija ga nije zatekla, ne, jer ima je dovoljno vremena da pobjegne prije dolaska policije. U tijeku toga do podneva prema OKC-u Policijske uprave Zagrebačke zaprimili smo brzojavku da se radi o bijegu poznatoga kriminalca i ubojice Srđana Mlađana. Nije on pobjegao iz zatvora, iz zatvora se ne bježi. On je izašao van, kao ono 2-3 sata popodne i mora se vrat nazad. I onda je on to u međuvremenu. To ti je mladost znači nosi, ono, ne možeš protiv toga. On se nije vratio sa tog slobodnog vikenda i to je bio zapravo, palila se crvena lampica u sustav. Mi smo stvarno bili ono na stand-by-u 24 sata, čekalo se šta će se dogoditi. Odgovor na pitanje je li odbjegli zatvorenik Mlađan počinio pljačku banke tražio se u dvije paralelne istrage. Dok je jedan tim istraživao pljačku banke, drugi je intenzivno tragao za bjeguncem iz požeškog zatvora, dvostrukim ubojicom Srđanom Mlađanom. Tada su uključeni naši kolege iz odjela kriminalističkih evidencija, odsjeka za potrage, koji su napravili određene provjere na terenu i u kontaktu sa njegovom sestričnom na jednoj adresi doznali da on nije kod nje, već da je na jednoj drugoj adresi na području grada iznajmio stan. Na teren je otišla ekipa u sastavu tri operativce.
nedvojbeno je utvrđeno da je on iznajmio stan i da se u tom stanu skriva. Dobro večer, policija. U tome im je pomogao jedan gospodin. Da, susjed gori iza mene. Onda su se njih trojica uputila do tog stana. Oni su kucali i zvonili, međutim nitko se nije javio. Policija! U trenutku razmještanja operative na terenu, Vranković spuštao se stepenicama i u istom trenutku u haustor je ušao osumnjičeni. Gestikulacijom tijela ovog starijeg gospodina je naš kolega King zaključio da bi to eventualno mogla biti osoba koja se potražuje, te ga je zaustavio i krenuo je u utvrđivanje identiteta. Gospodine! Molim. Policija, predstavite se. Samo tren. Ubio ga je tamo na licu mjesta, pritom je dotrčao do njega, uzeo njegov službeni pištolj i pobjegao. Bio je naš kolega King jedan prekrasan čovjek, omiljen među kolegama, tako da je to, rekao sam već na početku, jedno psihički dosta teško stanje kad čovjek vidi kolegu mrtvoga i treba sad tu odraditi onako sve profesionalno i stručno kako najbolje zna i umije. S druge strane, jedna takva scena mu da jednu takvu motivaciju da to još bolje odradi nego što bi ikada odradio. Sjećam se da je noć bila užasno hladna. Kad smo došli tamo, bez obzira koliko ono se obukli dobro, mislim, satima stojite vani ispred zgrade i to je ono, već smo se svi posmrzavali. Svako je htio iz nekog svog kuta uhvatiti neku bolju poziciju, saznat neku informaciju više. Tada imate prestrojavanje kompletnog operativnog sustava, određivanje operativnog tima koji će biti angažiran na uhićenju. Nazvala nas je jedna susjeda, naša prijateljica, i rekla je da je Srđe ubio policajca u Zagrebu. To mi je bio stvarno ono, kakav policajac, zašto bi ubio policajca, mislim, nevjerica, šok. Mislim, to su takvi trenuci, to je toliko sve strašno da ja ne znam kako da vam, već par puta vam kažem, ne znam kako da to opišem, kojim riječima, da li postoje riječi u ljudskom rječniku kojima bi se to moglo opisati. Za to je vrijeme Srđan Mlađan, naoružan svojim ali pištoljem ubijenog policajca, već bio u potrazi za novim žrtvama. Negdje oko 8:20 otprilike. Otvari. Ajde. Zvono na vratima. Sam bila za kompjutorom, nešto sam rješavala, sam je gledao televiziju i samo sam očula vrisak i udarac u vrat. Ajde. Otvorimo vrata, imam šta vidjet. Jedan pištolj u mene, jedan u kćer. Ja mislim da za šaku je bio udaljen pištolj od mene, jer sam ga ja ravno gledala u pištolj. Točno u cijev sam gledala. Užasno. Samo čekate šta će biti. Užas. Sjedite. Njegovo je bilo, vidite u boravak, idete sjednite. U njegovim rukama su bila dva pištolja. I non stop, kako je bio nervozan, šetao po sobi nervozan, rekao, gasite svjetla, gasite televiziju, sve smo pogasili.
Cijelo vrijeme ono šutila sam, nisam znala šta bi. Gledala sam šta kako zaštititi djecu. Kreće akcija potrage sa ciljem pronalaska, koja se svodi na to da češljate određena područja ne bi li pronašli ili uočili osobu za kojom se traga. U mraku sjedit sa čovjekom s dva pištolja, užas, sreća što su lampe ulične dovoljno visoke bile, tako da ipak sam vidjela njegovu sjenu. Ne mogu si to zamisliti da bi se nešto tako još moglo dogoditi. Da mi netko veže sina pred menom. On je bio zavezan, on nije mogu ništa. I sad suze kreću, jer ne, naprosto to je nešto, meni su moja djeca zakon. Previše ih volim, ko što svaka majka sve dijete voli. Najviše sam se bojala za kćer. Da od šoka neće moći govoriti. Djevojka 25 godina. Srđan Mlađan je osoba koja je prije toga počinila nekoliko kaznenih djela ubojstava, dakle serijski ubojica, višestruki ubojica, ubojica povratnik, nemilosrdan, okrutan. I u takvoj situaciji vi morate složiti plan. Cijelo vrijeme on je kroz prozor gledao. U tom trenutku su bile vijesti, bilo je negdje oko 9 sati. I na vijestima sam čula sisački monstrum se traži, ubio policajca. Tad sam u stvari shvatila šta se događa. Prvo je on nekog zvao. Pretpostavljam roditelji ili sestričnu koja je stanovala u kući u prvom katu dolje. Pa ništa mi ne pita, opet sam sranjen. Pa da, veliko sranje, da. Pa stalno smo bili na telefonu s njim. On je bio u biti uplašen. Uplašen, šta će mu se dogoditi? Da bi tad mene tražio da zovem policiju. On je okrenuo broj koji treba, da on mi mobitel, da pitam šta se događa. Ajde, i pazi što pričaš. Policija, izvolite. Interesira me šta se vani dešava. Kaže policajac, ne možemo vam ništa reći. Kaže, zašto pitate? Pa rekao, strah me. Prešetavao se i cijelo vrijeme je puhao iz usta stalno cijelo vrijeme. Njegove riječi su bile, mislio sam da je sama što je meni uputio. Nisam znao da vas je toliko. Nije bilo korisnih podataka do nekakvih kasnih večernjih sati kada je OKC Policijske uprave Zagrebačke dobio dojavu da bi se on mogao nalaziti na području Ravnica. On je bio uzoran na izdržavanju kazne u Požegi i posljedica toga je naravno bio taj onda nagradni vikend koji je zapravo onda pokrenuo novu spiralu zločina. Policija je saznala da je on kod mene ustanuo po drugi puta kad sam se ja javila i pitala šta se događa. Znači istu priču su slušali po drugi put i tada mi je policajac rekao s druge strane: gospođo, ako niste sami, nakašljite se. Tek su tad oni znali da smo mi zatočeni. Među prvima također su interventne snage bile upućene na mjesto događaja. Čak je ljude sa katova ispod evakuirala iz zgrade i doista se vrlo brzo potvrdilo da se u tom stanu nalazi osumnjičeni koji je tamo držao kao taoce jednu obitelj, jednu gospođu i njezine dvoje djece.
kada imate talačku krizu, kada imate talačku situaciju, nema žurbe, nema ubrzavanja, jednostavno morate dobro izanalizirati sve podatke, isplanirati poduzimanje svih tih mjera koje idu u takvom postupku da bi se takva situacija okončala sa što manje posljedica, a posebice za građane koji se nalaze u neposrednoj blizini. Minute su meni bile vječnost. Meni je sve to trajalo strahovito dugo. Predugo. Nikak proć. Vrijeme ko da je stalo, razumijete? Bili su tu naravno i snajperisti naše specijalne policije, jer smo se mi bojali da on nešto nažao ne napravi toj obitelji koju je zarobio, koju je držao otete. Policija ništa nije prepuštala slučaju. Stigli su najiskusniji pregovarači, sve dostupne policijske snage osiguravale su šire područje oko mjesta gdje se odvijala talačka kriza. Obruč oko hladnokrvnog ubojice stezao se iz minute u minutu. On je od policije velom isključivo tražio da dođe televizija, da dođu novinari. Pozivajući nas novinare da budemo prisutni na tim pregovorima o predaji, zapravo sebi radio jedan osigurač da sačuva vlastiti život. Jer bio je svjestan koliko su zapravo, ajmo reći ovim rječnikom, policajci u tom trenutku bili nabrijani radi smrti kolege. Hoću vidjeti kamere pred zgradom i onda ću pustiti malo. Da, novinari i kamere. Kad vidim kamere, pušta malo. Svi smo tu. Znaš. Aha. Hoćeš doći? Svi smo tu. Ti si vidio da smo tu. Jesi nas vidio? Jesmo, tu smo svi. A i naravno policija jamči sve uvjete koje su dogovorili. A mi smo tu, to ti je jasno. Evo ti načelnik Babić. To se sve vuklo do nekih ponoći. Kad je on rekao da u znak dobre volje pušta moju kćer. Dobro, vidim nam noge. Polako. Nakon što je prvu osobu pustio, kasnije ipak to na određen način, možemo reći, u pregovorima bilo lakše. I opet pregovori, opet razgovori, televizija, zahtjevi njegovi i nikako nisu pristajali. Ja više nisam mogla, bilo je negdje oko pola dva u noći. Kad sam ja zadnje razgovarala i rekla ja vas preklinjem, ja više ne mogu izdržati, dosta mi je, pristanite na njegove uvjete, očistite stubište, pustite nas da izađemo. Jer je on konačno odlučio da će izaći. On je jednostavno odlučio da je očito došao kraj takve talačke krize i da je za njega najvjerojatnije tada bilo najpovoljnije i najpogodnije da se preda. Pištolj je ostavio na kauču, imao i nož, to sam tek tad vidjela. Skinuo se do pasa. Brže, skine se. Ti prva, ti za mnom. Ajde, brže. Gospodje, maknite se u stranu. Srđane, sa mnom si razgovarao. Dobro. Evo idemo prema tebi. Lezi dolje na cestu. Budi miran. Evo ruku još. Dignite se.
je on danas? Sinonim za zlo, za neke. Srđan Mlađan, sinonim za zlo, to je on danas. Za mnoge, za cijelu državu. A svaki put pomislim, bolje da smo svi troje mrtvi. Svaki put. To je bilo u trećem katu, gore u maloj dvorani, na Županijskom sudu. On je naprosto stiskao ono šake i sjećam se u trenutku kad je svjedočila njegova sestrična. On je tad shvatio da je zapravo ona bila ta koja je bila ključna da se sazna informacija gdje je on. On je skočio ko pantera. On je nju bacio zajedno sa stolicom točno ispod sutkinje. Ne želim otrit kosam iz straha jer jednog dana on će izaći iz zatvora, a izaći će iz zatvora u svojim najboljim godinama, u cvijetu mladosti. Najviše se bojim njegovog izlaska iz zatvora. Da nas ne bi tražio. Ne znam zašto je to meni u glavi, ali tog straha se ne mogu osloboditi. On je živ zakupan. Oni su bar eto po zemljom pa se ne muče. Što da kažem? Kažem, njihova bol je i naša bol. Jel mi ne zaboravljamo njih, razumijete? Ja svaki dan se za njih pomolim. Ja tražim oprost u ime sebe i moje supruge i moga sina, što je napravio to, kad bi ja sad to objasnio. Dobro, tražiš oprost od ljudi kojim je naš sin upropastio život. Ja ne mogu tražiti taj oprost, zato što ljudi ne mogu to oprostiti. Jer to nije mala stvar. To nije ubijena kokoš, pile, to je ubijen čovjek. Znači, da ja nemam obraza da i tražim oprost, ali da mi je žao, žao mi je. I ta riječ žao mi je, preslaba je. Preslaba je. Ne znam šta drugo da kaže, stvarno preslaba. Ali oprost ne mogu tražiti, jer nemam obraza za to. Kaznu dugotrajnog zatvora od 40 godina Srđan Mlađan je izbjegao zbog zakona. Zločine je počinio prije 21. rođendana, pa mu je suđeno kao mlađem punoljetniku. Za trostruko ubojstvo, pljačku banke i otmicu dobio je jedinstvenu kaznu od 27 godina. Kad iziđe iz zatvora kao slobodan čovjek, imat će 44 godine. Preživjele žrtve njegovih zločina, svjedoci, mještani Petrinje, svi strahuju što tada slijedi. Odgovor na to pitanje zna samo Srđan Mlađan. Bili su ovo tragovi i još jedna priča o zločinima koji su potresli Hrvatsku.